Poštovani gledaoci, dobar vam dan u vijestima u 17. Na samitu održanom u Sloveniji lideri zemalja jugoistočne Evrope, među njima i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Željko Komšić, usvojili su danas zajedničku deklaraciju o budućoj saradnji u ovom dijelu Evrope. Komšić je u svom obraćanju poručio da Evropska unija treba biti dosljedna svojim zahtjevima i da od Bosne i Hercegovine ne traži drugačija rješenja od onih koja bi bili spremni prihvatiti u svojim zemljama članicama. Predsjednik Francuske najavio je aktivnije učešće svoje zemlje na prostoru Zapadnog Balkana. O samitu u Sloveniji svakako opširnije govorimo u našem večerašnjem dnevniku u 19 sati, a u Sarajevskom Importane centru danas susret predsjednika SDA Sulejmana Tihića i SBB-a Fahrudina Radončića. Radi se o neslužbenom sastanku. U jednosatnom razgovoru razmijenjena su mišljenja o aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Dvojica lidera predstavila su vlastita politička gledišta, te su dijagnosticirali pozicije gdje imaju slična ili različita stajališta. Zajedničkom odlukom susret koji je protekao u korektnoj debati održan je bez prethodnog upoznavanja medija. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine jednoglasno imenovao na današnjoj sjednici Istražnu komisiju za utvrđivanje zakonitosti i postupanja nadležnih državnih organa u slučaju privođenja i zadržavanja poslanika SDA u predstavničkom domu Šemsudina Mehmedovića. Komisija ima zadatak da utvrdi da li je bilo nezakonitog i atipičnog postupanja SIPE i direktora SIPE Gorana Zupca prilikom hapšenja Mehmedovića. Komisija se formira na zahtjev zastupnika iz stranke SDA, a njeno formiranje podržali su i zastupnici drugih stranaka. Imamo otuđene centre moći u sistemima vlasti Bosne i Hercegovine i to nikako nije dobro. Kažem, danas je to Šemsudin, sutra je to možda neko drugi i zbog toga vidim da je većina klubova i poslanika podržala ovu inicijativu i meni je tu zaista drago. Mi očekujemo da se utvrdi da li je tužilaštvo nijemo na stotine i stotine stranica dokaza, kako tvrde agencije. Nemamo problem da utvrdimo, iako je bilo, nezakonitost. Ali naravno, postavit će se pitanje šta je radio federalni MUP, šta je radila stanica policije u Tešnju, šta je radila SIPA, šta je radilo tužilaštvo. Da se istraže i navodi gospodina Sulejmana Tihića, predsjednika SDA, koji je po našoj ocjeni bezočno manipulisao sa ovim slučajem, optuživši jednu političku partiju, u ovom slučaju SDP, da stoji iza ovog hapšenja. Proces reforme Ustava Federacije Bosne i Hercegovine predložene od strane SAD-a neće teći glatko, smatraju stručnjaci. Kažu, kreće se od kraja prema početku. Pravnici upozoravaju da se prvo treba mijenjati državni, pa tek onda Ustav Federacije. Ovo je i veliki test za vodeće političke strukture, budući da je ovo prvi put da sami krojimo svoj ustav. Do sada smo uglavnom stalno imali nametnute odredbe ustava. Ovo je prvi put da domaće političke snage i domaća stručna javnost pravi svoj ustav prema svojoj mjeri. Prema tome trebalo je sve izmijeniti praktično. Svi ustavi niži moraju biti u saglasnosti sa najvišim ustavom. Prema tome stvari su pošle pogrešno i vjerovatno neće se dobro završiti. Više desetina uglednih privrednika sa područja Federacije Bosne i Hercegovine učestvovalo je danas na privrednom forumu u Mostarskom aluminiju, čiji organizator bila HDZ 1990. Poruka je, političari se moraju okrenuti privredi i životu od nje. Institucionalna podrška privredi, najveći mogući prioritet uz ustavnu reformu je privreda. Aluminij, nositelj razvoja ne samo Hercegovine, već čitave države i regije. Ono je na čemu će insistirati HDZ 1990 na čelu sa novim predsjednikom. Odgovornost nas, političara, da prepoznamo to i damo potporu. Novi, najmanje 50.000 tona za preradu ovdje u Bosni i Hercegovini i novih par tisuća radnih mjesta. To mora biti strategija i ako imamo takve politike, onda možemo vratiti nadu ljudima da će se ovdje živjeti i raditi od svog rada.
a Aluminij će nastaviti živjeti od svog rada. Nije ugasio pogone kako je to najavljivano prije 2 mjeseca zbog velike cijene struje. U sve se na kraju uključila vlada federacije koja će na određen način subvencionirati proizvodnju. Primjera radi, kad se pojavljujemo pred određenim bankama i fondovima sa našim zahtjevom, tada može vlada federacije biti garant sa punim pravom zato što je 44% participira u našem vlasništvu. Iz HDZ-a 1990 koji je organizator privrednog foruma poručuju da će odgovornost vlada u kojima će ova stranka participirati biti u cilju donošenja mjera radi jačanja Aluminija i saradnje sa strateškim partnerima. I to će biti naša odgovornost i mi je danas demonstriramo i sigurno mogu ovdje obećati da će ova strategija koju ja najavljam dobiti širu potporu i u Bosni i Hercegovini, i u Hrvatskoj, i u Evropi. To znači realno je u narednim godinama očekivati novu proizvodnju ovdje i preradu koja neće u većini odlaziti u trupcima vani, nego se ovdje prerađivati i zapošljavati ljude. Forum je okupio više desetina uglednih privrednika sa područja federacije. Slijedi pregled vijesti iz svijeta. Tragedija u Španiji. Najmanje 78 osoba je poginulo, a preko 140 je povrijeđeno kada je sinoć voz iskočio iz šina u gradu Santiago de Compostela. Svjedoci nesreće tvrde da se vlak prevrnuo na krivini pri ulasku u željezničku postaju. Prema nezvaničnim informacijama, brzina u tom momentu je bila oko 200 km na sat na mjestu gdje je ograničenje 80. Vidjeli smo voz kako izlazi iz krivine velikom brzinom, a onda smo čuli nesnošljivu buku. Nakon toga je sve utihnulo i ljudi su pokušali izaći iz voza. Čuo sam udar i otišao da vidim šta se događa. Isprva nisam mislio da je nešto ozbiljno, ali sam onda ugledao veliki dim. Španski premijer Mariano Rajoy izrazio je solidarnost sa žrtvama prilikom posjete mjesta nesreće, dok je predsjednik regije Galicija izjavio da se u sljedećem periodu otkazuju sva slavlja te je proglasio period žalosti. Tokom sljedećih 7 dana Galicija će biti službeno u žalosti. Pamtit ćemo one koji su izgubili živote u ovoj tragediji. U ovom trenutku poznat je broj mrtvih, ali se potraga nastavlja. Ovo je jedna od najtežih željezničkih nesreća u povijesti Španije. A politička vijest danas stiže iz Srbije. Aleksandar Vučić definitivno je odustao od daljnjih pokušaja da sa koalicionim partnerima dogovori rekonstrukciju izvršne vlasti u Srbiji. Umjesto rekonstrukcije, Vučićevi naprednjaci predlažu izlazak na vanredne izbore, uvjereni da će na izborima dobiti znatno više nego što bi dobili rekonstrukcijom vlade. Vučić je uvjerljivo najpopularniji političar u Srbiji. Prema posljednjim istraživanjima javnog mišljenja, Vučića podržava i vjerujemo skoro 70% građana Srbije, što ovog srpskog političara bosanskih korijena svrstava u red najpopularnijih političara Srbije u posljednje 2 decenije. Svjestan rastuće podrške koju uživa u srpskom narodu, a koju je pridobio snažnom antikorupcijskom kampanjom i hapšenjem najviđenijih srbijanskih tajkuna, Vučić je od prije nekoliko mjeseci zagovarao rekonstrukciju izvršne vlasti, priželjkujući da napokon sjedne u premijersku fotelju umjesto aktuelnog premijera Ivice Dačića. Pregovori oko rekonstrukcije vlade propali su baš zbog premijerske pozicije koju Dačić nije želio prepustiti šefu naprednjaka Vučiću. Nakon neuspjelih pregovora, Vučić je prelomio odluku. Idemo na izbore. Iako je to bila posljednja opcija jer smo svjesni da Srbija nije u situaciji da gubi vrijeme. Više nemamo kud. Sve vrijeme pričamo da rekonstrukcija mora da bude ozbiljna i temelja, da se vidi ko je kako radio i ako je neko radio loše da preuzme odgovornost i bude smijenjen. Međutim, ispostavilo se da tako misli samo SNS, da su SPS i URS drugačije zamišljali rekonstrukciju. Ne mogu socijalisti da kažu da će smijeniti nekog ministra zbog mira u kući. Ako ne mogu da priznaju da je neko njihov radio loše, a radili su sve troje, onda mi više nemamo o čemu da pričamo. Izjavio je ovo navodno Vučić za Beogradski kurir. Vijest o raspisivanju vanrednih izbora, iako službeno nije potvrđena, odjeknula je kao grom iz vedra neba s obje strane Drine. Jačanje Vučića u Srbiji zaziva tihu zebnju u režimskim krugovima Banja Luke zbog poznate personalne netrpeljivosti Aleksandra Vučića i Milorada Dodika. Najpopularniji političar Srbije Vučić i najpopularniji političar Republike Srpske Dodik još uvijek nisu održali oficijalni sastanak. Vučić se nije pojavio u Banja Luci ni na nedavno održanoj zajedničkoj sjednici vlade Srbije i vlade Republike Srpske. Istina, Vučić i Dodik susreli su se nedavno u Višegradu, gdje je Vučić stigao u turističku posjetu na poziv režisera Kusturice, no to je bio neformalni, gotovo slučajni susret na ulici, koji je trajao svega nekoliko minuta, tokom kojih su Vučić i Dodik razmijenili nekoliko kratkih, kurtoaznih rečenica.
U slučaju da Srbija izađe na vanredne izbore, prema svim prognozama političkih analitičara i marketinških agencija koje mjere podršku političarima, Vučićeva partija SNS mogla bi osvojiti više od 50% glasova i mogla bi sama, bez koalicionih partnera, formirati vlast u državi. Sudsko vijeće u Splitu je nepravomoćno Edina Mišića osudilo na 15 godina zatvora za ubistvo Meksikanke Selene Macedo u augustu prošle godine. Suci su u obrazloženju presude kazali da tužitelji nisu uspjeli dokazati da je riječ o okrutnom ubistvu, odnosno nisu uspjeli dokazati da je Selene bila pri svijesti i da je patila. Motiv ubistva još nije poznat, no smatra se da je povod bio seksualne naravi. Psihijatrijsko vještačenje mu je ustanovilo asocijalno-disocijalni poremećaj, narcisoidnu prirodu i sklonost sadizmu. Jedno od najposjećenijih mjesta u Istanbulu tokom ljetnih mjeseci je park minijaturnih građevina. U njemu se nalaze modeli 122 najpoznatije građevine u Turskoj, koje su napravljene u omjeru 1:25. Svi detalji su vjerno prikazani, što izaziva oduševljenje kod posjetitelja. Neki od prikazanih modela su most na Bosforu i međunarodni aerodrom. Sve je prikazano autentično, bez grešaka. Zaista lijepo izgleda. Prikazani su najljepši kulturni spomenici. A na Tajlandu se održava jedan od najpoznatijih festivala, Festival svijeća, na kojem učestvuje preko 250.000 posjetitelja iz cijelog svijeta. Velike skulpture napravljene od svijeća prikazuju scene iz budističke mitologije. Kada se festival završi, sve svijeće bit će istopljene kako bi se napravile nove za isti festival sljedeće godine. Svijeća predstavlja svjetlost i toplotu, te rastjeruje tamu iz života vjernika. Ovo je tradicija naroda Ubon. Procesija svijeća se održava već 112 godina. Ljudi se ovdje okupljaju kako bi pravili svijeće i odali počast Budi.